Pozdrav svima i dobrodošli na slušalicu. Danas razgovaramo o tuđem mišljenju. Neka od najčešćih pitanja koje dobivam na instagramu su kako da se riješim e, brige o tuđem mišljenju, kako da manje brinem o tome što će drugi misliti, dakle jednom riječju i dalje imamo taj problem što će selo reći. Ono zašto snimam ovaj podcast je zato što jako velik broj ljudi nažalost uopće ne živi život onako kako bi htio samo iz straha od drugih ljudi dakle iz straha od tuđeg mišljenja nekako mi se čini da je to tuđe mišljenje danas velikom broju odraslih ljudi isti onaj problem koji je malo, maloj djeci babaroga Dakle, bojim se nečega što se čini jako strašno, što meni može jako naškoditi, što je za mene vrlo opasno, ali ja zapravo ne znam što je to točno i ne promišljam uopće dublje o tome jer me strah. I jednostavno, toliko mi je to strašno da uopće o tome niti ne razmišljam, ali jednako kao što kada sam mala i mama kaže nemoj ići u tu sobu, tamo je babaroga, ja ne idem jednako tako kada sam odrasla i uh, pomislim mh, neću to napraviti jer bi ovaj mogu reći to i to ili oni bi mogli pomisliti to i to ja u to ne idem a možda je to kao što je ta soba kada sam bila mala i možda bila soba puna barbika s kojima sam se htjela igrati možda je to sada u odraslom životu neka profesija kojom se jako želim baviti ili neki odnos kojeg želim započeti ili bilo koja druga važna životna odluka koju silno želim ali se bojim. I zato mi je cilj zapravo da se u ovih nekoliko minuta upoznamo sa tom babarogom i vidimo je li ona zapravo toliko strašna jer nitko ju nikada nije vidio i možda ona uopće nije onako strašna neka kao crna vježdica ili če, kako ju već djeca zamišljaju nego je možda to neka lijepa princeza. U današnje vrijeme je to pitanje kako da manje brinem što će drugi misliti postalo jedno od onih pitanja od milijun dolara. Pa evo nekoliko mojih ideja na tu temu. Prvo što mislim da je važno kada pričamo o tome je da ako si danas osoba koja jako puno brine o tome što će drugi reći, koja analizira svaki svoj korak i promišlja o tome što će netko reći, pa prema tome oblikuje svoje akcije, ono što je važno kada kreneš na odvikavanje od tog tuđeg mišljenja je da postaviš realna očekivanja. I pritom mislim i od sebe i od drugih. Od sebe realna očekivanja u smislu da ako sada na ljestvici od 1 do 10 ti brineš deset, da onda ne postavljaš pitanja kako da dođeš na nulu ili na jedinicu, nego kako da se spustiš na devet. Pa sa devetke pitaš kako do osmice, pa tako korak po korak do jedinice, odnosno nule. Zapravo, nulu nikada ne postižemo jer smo bića koja funkcioniraju u zajednici, koja ovisi o drugim ljudskim bićima, ali o to tome ćemo nešto kasnije. A kada kažem realna očekivanja od drugih ljudi, onda pritom mislim da se prestaneš nadati da će drugi ljudi prestati imati neko svoje mišljenje o tebi ili pak da ćeš ti uspjeti iskontrolirati njihovo mišljenje o tebi. Tuđe mišljenje o tebi je tuđe pravo. Dakle, drugi ljudi imaju i kako pravo o tebi imati neko mišljenje. I mi zapravo nemamo problem s time što drugi ljudi imaju o nama mišljenje. Mi imamo problem sami sa sobom. Mi imamo problem sa time što mi mislimo o tome što oni o nama misle. I koji značaj mi pridajemo tom njihovom mišljenju. Dakle, to je ono što nama stvara problem i to je ono što mi možemo mijenjati. A selo što priča, neka priča i dalje ljudi ponekad donose ogromne životne odluke samo zbog tuđeg mišljenja pa se tako uh, udaju ili žene za ljude koje uopće ne vole biraju struke i dakle fakultete i, i zanimanja kojima se bave čitavog života zbog tuđeg mišljenja sele se ili ne sele zbog tuđeg mišljenja jednom riječju ostaju nesretni u nekom okruženju ili u nekoj životnoj poziciji Zbog tuđeg mišljenja, dakle zbog tog nekog straha od baba Roge. Jednom prilikom sam razgovarala s curom koja je e, razmišljala o tome da pronađe dečka i da uđe u vezu, iako u tom trenutku uopće nije htjela vezu zato što više nije mogla trpjeti da na svakom obiteljskom okupljanju njeni je pitaju kada će napokon imati dečka. I tu je bilo stalnih pritisaka u smislu pa sve tvoje prijateljice već imaju, pa kada ćeš ti, pa šta je s tobom, pa šta ti niko ne paše, pa kakve standarde imaš, bla bla. I ona se meni doslovno očaj najavila i ja ju pitam pa dobro, ako, što misliš da će se dogoditi ako ti uđeš u vezu? I kaže ona, pa evo, doslovno razmišljam već o tome, jer ne mogu ovo više slušati i trpiti i ono, nadam se da, da bi to bilo to. I ja kažem, ma daj, a šta, šta je onda idući korak? Onda će biti, e, kad će prsten, pa nakon prstena kad će vjenčanje, pa nakon vjenčanja kad će dijete, pa nakon prvo kad će drugo. Nakon... Dakle, drugi će ljudi ne da će samo imati stalno neko mišljenje o nama, nego će i stalno imati neka očekivanja od nas. Mi kada smo dolazili na ovaj svijet, mi nismo došli sa ceduljicom ispunjavaj očekivanja te i te osobe. Ne, mi smo bili pozaleni na svijet da živimo svoj život. To što smo putem negdje naučili ili nas je netko uvjerio da smo mi dužni odgovarati na njihova očekivanja, to je nešto drugo. Ok, dakle to je bio prvi korak postaviti realna očekivanja od sebe i drugih. I da se sada vratim dakle, na taj prvi korak postavljanja realnih očekivanja od sebe i drugih, ono o čemu je još važno voditi računa je da smo mi društvena bića i da je čovjeku zajednica, dakle drugi čovjek, nužan za preživljavanje. Nekada je Nama zajednica bila doslovno egzistencijalno bitna zbog preživljavanja. Dakle nekada u lovačko-sakupljalačkim društvima čovjek nije mogao preživjeti sam i ako je napravio nešto čime je narušio pravila društva, on je bio izbačen iz tog društva, a sam nije mogao preživjeti. I to je zapravo bila smrtna kazna, zato što nije mogao sam savladati neku životinju, nije mogao sam brinuti i o ogrjevu, i o hrani i tako dalje. I bila mu je doslovno potrebna zajednica da bi preživio. U današnje vrijeme, čovjek može sam se pobrinuti za svoju egzistenciju ali ono što nikako ne može je zadovoljiti svoje emocionalne potrebe bez drugih ljudi mi zapravo sve svoje urođene potrebe a to su i ljubav i bliskost i e, zabava i sve ostale potrebe mi njih zadovoljavamo uz druge ljude dakle ne zadovoljavaju nam ih drugi ali mi, iako sami ih zadovoljavamo, ne možemo to napraviti bez nekoga drugoga. I u tom kontekstu je važno da imamo na umu da je nama drugi čovjek bitan i da naravno nije sve jedno što drugi čovjek misli o meni. Samo ono što je ključno bitno je koji je to drugi čovjek. Dakle, brine li mene jednako mišljenje bilo koje od 8 milijardi ljudi na svijetu, ili ja imam ipak određene kriterije i filtere temeljem kojih određujem do čijeg mi je mišljenja stalo, a do čijeg nije. A to imate li kriterije ili nemate, ćete vrlo lako otkriti po onoj čuvenoj rečenici a znaš ljudi će reći. Ako to često govorite, onda vjerojatno još niste postavili te kriterije, čije mišljenje uvažavate, a čije ne. I nadam se da će vam naredne minute u tome pomoći. Dakle, kada god kažete a da ne bi ljudi rekli, postavite se pitanje koji ljudi. Jer su ti ljudi, oni neki ljudi, uglavnom jednako fiktivni kao i babaroga. I budući da se intelektualno s godinama razvijamo i da danas znamo puno više informacija nego što smo znali kada smo bili mala djeca, onda je važno da ne strahujemo do one iste babaroge od koje smo nekada i da malo razložimo tko je to, dakle koji su to ljudi i koje su njihove životne priče i kakva je moja poveznica sa njima. Dakle, za mene je nerealno očekivati da će mi biti svejedno jedno što moja mentorica koja me uči voditi blog misli o mom blogu? Pa naravno da mi je stalo do toga da da čujem njeno mišljenje i da temeljem toga ispravljam ako sam napravila neke greške. Naravno da mi je stalo do mišljenja moje učiteljice koja me uči dakle, na institutu za psihoterapiju, što ona misli o tome kakva sam ja u ulozi terapeuta. Jer ako jednog dana želim biti terapeut, onda mi i kako treba biti stalo do mišljenja moje učiteljice. I naravno da mi je stalo do toga što moj tata misli o meni kao kćerci, što moj uh, dečko misli o meni kao curi, što moja sestra misli o meni kao... Dakle, to, to, je, nešto apsolutno, normalno i prirodno i potrebno. I takvog se mišljenja drugih ljudi o meni nikada ne želim odreći. Ono što je tu ključ je što ću ja temeljem njihovog mišljenja napraviti. Dakle, hoću li se ja odreći neko, neke svoje odluke ili neću, hoću li nešto promijeniti ili neću, to je sad na meni ali ja nikako ne želim prestati brinuti o tome što oni o meni misle jer su mi važni ono što je tu još jako važno je da mene ne zanima što moja mentorica za blog misli o mojim zubima ali me kako zanima što moj zubar misli o mojim zubima i te kako me zanima, ako mi kaže Sara mislim da trebaš raditi to i to, ja ću sad onda vidjet, ok, to je njegovo mišljenje, da li mu vjerujem, da li to i to želim napraviti. Ali što moja, ne znam, učiteljica sa psihoterapije misli o tim zubima, to mi nije relevantno. Zato što kada razmišljamo o tuđem mišljenju, onda moramo sami sebi, dakle moramo biti dovoljno odgovorni prema sebi da vodimo računa o tome da si postavimo pitanje tko je ta osoba i o kojem dijelu mog života mi ona govori. Meni je uspjeh moje učiteljice kao terapeutkinje dovoljno da ja u njoj vidim autoritet i uzor i da uvažim njeno mišljenje o meni. Ali s obzirom na njeno znanje, kompetencije, vještine i sve ostalo, apsolutno me ne zanima što misli o mojim zubima. I isto tako me ne zanima što moj zubar misli o mom blogu. Jer znam da mu je to nešto potpuno nepoznato i da se on time ne bavi. I da nema blog kojeg on zvija pa da mi može reći evo vidiš ja na temelju toga i toga to i to mislim o tvom blogu. E to su ti kriteriji, odnosno filteri kroz koje propuštamo te tuđe komentare i onda gledamo njihovu relevantnost. Dakle, određujemo da li je to što je ta osoba rekla za mene relevantno ili nije. Jer ako se u potpunosti i generalno želimo riješiti te brige što drugi ljudi misle o meni, mislim da na taj način gubimo jedan jako veliki dio informacija koje nam mogu biti jako korisne za naš život dakle mišljenje mog partnera o meni meni pruža jako puno informacija o tome na koji mu se način mogu približavati dakle kako mogu biti još bliža s njime i naravno da mi je do tog mišljenja stalo ali što neki prijatelj misli o tome kakva sam ja cura e to mi nije stalo i to ne znači da sam bezobzirna prema tim drugim ljudima i da mi nije do njih stalo, nego znači da sam obzirna prema sebi. Da mi je stalo do mog života. I do toga da ga živim onako kako ja želim i ja zaslužujem, zato što apsolutno nikome nismo dužni pravdati svoje životne izbore. Ok, dakle prvi korak su nam bila realna očekivanja od sebe i drugih, a drugi korak nam je uvođenje filtera ili kriterija. Dakle prvi je filter tko je ta osoba koja mi govori, kakav je naš odnos, tko je ona u području koje komentira, što ja mislim o tome i na čemu ta osoba zapravo temelji to svoje mišljenje. Jer, na primjer, Zubar ga temelji na svoj, na svoj struci, dakle na svoj diplomi, na svom školovanju i na svom iskustvu. E sad tu dolazimo do dva problema. Prvo je činjenica da kada ovako kažem postavite si pitanje tko me to pita, onda si vrlo često na to pitanje niti ne možemo odgovoriti. Zašto? Zato što nije nama Marko iz susjedne zgrade došao i rekao e, ne bi se trebala time baviti. Nego mi kada razmišljamo o nekoj, na primjer, karijernoj promjeni ili tako nešto, onda mi razmišljamo što će ljudi reći. I sama ta generalizacija, dakle samo to što mi poopćenimo to ljudi, mi onda ne možemo to svesti na Marka i susjedne zgrade, i onda si ne možemo postaviti pitanje, ok, čime se Marko iz susjedne zgrade bavi? Kakav je njegov poslovni život? Što mi se u tom poslovnom životu sviđa, a što ne? Što želim slično njegovom poslovnom svijetu, a što ne? I zato je ovaj korak imenovanja tih ljudi zapravo onaj jedan filter koji će vam pomoći da otkrijete je li vaš strah uopće realan ili nije. Jer ako si postavite pitanje, ok, koji su to ljudi, imenuj ih. Dakle, da li možeš imenovat Marko iz susjedne zgrade, Marica preko puta, Anica sa placa. Dakle, ako ne možeš dat ime tim ljudima, onda su oni imaginarni i onda se ti bojiš babaroge. A ako se bojiš babaroge, to znači da tvoj problem nije tuđe mišljenje. To znači da ti imaš problem sa svojim mišljenjem o sebi. Dakle, sa svojim samopoštovanjem i samopouzdanjem. Ovdje neću dublje ulaziti u tu sferu. To je jedna od mojih najdražih tema i o tome ću sigurno puno pričati. Sada samo kratko bih ti preporučila da um, ako si se pronašao ili pronašla u ovome, da preuzmeš sa bloga slušalica Besplatan ne book samopouzdano ženo u kojem je detaljno opisano područje samopoštovanja i samopouzdanja. Ali da se sada vratimo na ovo o čemu smo pričali. Dakle, to je prvi korak. Imenuj te ljude. Ako ih ne možeš imenovati, znači da se bojiš baba roge i odmah izlaziš iz te petlje zato što znaš da očito tu moraš početi raditi na sebi, a drugo je, ako ih možeš imenovat, da si onda postaviš iduća pitanja. Što su ti ljudi u tom području koje komentiraju, što ja o njima mislim? Koliko smo si dobri i na čemu oni temelje to svoje mišljenje? Ako tijekom odgovaranja na ta pitanja dođemo do zaključka da nam je zaista stalo do mišljenja te osobe, da smo povezane i da je ta osoba da ju doživljavamo kao autoritet u tom području, onda možemo razmotriti to mišljenje, vidjeti možemo li mi nešto promijeniti, unaprijediti, izbaciti bilo bilo što. A ako mi temeljem odgovora dođemo do zaključka da ta osoba baš i nije nama toliko bliska ili nije autoritet u tom nekom području, a nas sve jedno boli to njeno mišljenje i boli nas taj komentar i dira nas to što ta osoba o nama misli, onda je vrijeme da si postavimo pitanje da li ja zapravo toj osobi vjerujem, odnosno slažem li se ja s tom osobom i je li ona zapravo imenovala ono što ja sama o sebi mislim. Evo jednog primjera. Ajmo uzeti u obzir sad tog zubara koji je meni rekao nešto o mom blogu. I sad ja napravim taj filter pitanja i provjerim tko je ta osoba, što o njoj mislim, kakvi su i kako je u tom području ovo ono. I ja shvatim da je to osoba koju ja poštujem, sa kojom imam korektan odnos. Ali da to nije osoba koja u ovom području je za mene e, autoritet kojeg poštujem. Ali mene i dalje taj komentar, na primjer, blok ti je nikakav, zaboli onda je došlo vrijeme da se ja zapitam što ja iskreno mislim o svom blogu. Dakle, da li se ja zapravo negdje s njime slažem? E sad si možete postaviti pitanje, ok, ali čak i ako je tako, kako mi to pomaže? Dakle, ja se i dalje ne osjećam bolje. Ono kako mi to pomaže je zato što sada mogu imenovati stvarni problem. Dakle, moj problem više nije strah od baba roge ili strah od tuđeg mišljenja, nego sam ja, zahvaljujući Zubaru koji je nešto rekao u mom blogu, otkrila svoj pravi problem, a to je da sam ili nesigurna ili da nešto što radim ne smatram kvalitetnim, pa možda imam tu problem sa samopoštovanjem, a možda zapravo i zaključim da je nešto što ja radim ispod standarda kvalitete kojeg ja želim. U sva tri slučaja, dakle bilo da se radi o samopouzdanju, samopoštovanju ili e, profesionalnom pitanju, dakle kvalitete mog rada, u sva tri slučaja ja imam imenovan stvarni problem. A tek kada imam stvarni problem kojega znam imenovat, onda ga tek mogu početi rješavati. Jer dogod se ja bojim babaroge, ja se te babaroge ne mogu riješiti. Jer ja, ja taj problem ne mogu imenovat i ne znam ga onda riješiti, ne znam se s njime suočiti. Da bismo bilo koji problem u našem životu riješili, mi ga prvo moramo osvijestiti. A tuđe mišljenje nikada nije problem. Tuđe mišljenje, odnosno naša prevelika ovisnost o tuđem mišljenju, je uvijek zapravo samo putokaz prema stvarnom problemu i prema boljem upoznavanju sebe tuđe mišljenje si zapravo možemo zamisliti kao tuđu dioptriju dakle temeljem nečije dioptrije netko nas na određeni način vidi ako netko je kratkovidan ima dioptriju ne znam minus pet i on skine naočale on nas vidi mutno i sada se mi krenemo žaliti. Pa kako vidiš mutno, pa ja sam bistra, pa ne razumijem kako me možeš tako vidjeti i onda mi brinemo. Da li sam je zapravo mutna, ta osoba mene vidi mutnom, ja ne bi trebala raditi to, to, to i to jer on mene vidi mutnom. Ja bih trebala početi raditi to, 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 to i to da se razbistrim. Dakle, mi sada razmišljamo o sebi temeljem toga kakva je tuđa percepcija odnosno kakva je tuđa dioptrija mi ne možemo drugim ljudima mijenjati dioptriju jer je to nešto njihovo nešto unutar njih osim ako smo stručnjak za oči ili se bavimo laserskim skidanjem dioptrije jednom kada zaista prihvatimo da je tuđe mišljenje o nama tuđa dioptrija tada ćemo napokon prestati brinuti o tome kako da drugome razbistrimo vid i kako da mu popravljamo tu sliku koju on vidi o nama i tada ćemo se početi baviti onime što zaista ima smisla, a to je sobom. I evo za kraj, budući da ovo radim da bi vama koristilo, bitno mi je vaše mišljenje. Dakle, zanima me što vi mislite o tome i zato bih voljela čuti vaše komentare na svom mailu. Hvala vam još jednom što pratite i slušate i slušamo se u idućoj epizodi.